Dinamo, volim je li on dio mog djetinjstva i mog života. Sjećam se kako me otac nagrađivao sa bombonima, kad bih znao nabrojiti sastav svih 11 igrača Dinama. A osim toga, ja sam bio malo dijete, to je bio način na koji on htio pokazati koja je veza, snažna veza, između naše obitelji i Zagreba. On je bio pravi navijač. Meni je izgledalo da je njemu teško doći nedjeljom kući i da bi htio ostati u Zagrebu i gledati utakmice. Tako da, za mene, ljubav prema Dinamu je povezana sa atmosferom doma, sa atmosferom zapravo ljubavi prema gradu, pa i ljubavi prema domovini. Zato ja volim Dinamo. Posebno pamtim dvije utakmice. Jedno je utakmica koja je negdje 71. ili 72. Jedna kup utakmica s Hajdukom. Pamtim je zbog toga što je Dinamo na poluvremenu gubio 1-0. Gledali smo utakmicu na televizijskom prenosu u Kavani Korza. Bili smo potišteni na poluvremenu. Nekako jadni, bjedni, s osjećajem da nema smisla ni gledati drugo poluvreme. A onda je Dinamo pobjedio 2-1. I zbog toga je to meni ostalo, a i zbog mojih prijatelja koji su gledali, Šibenčana koji su s menom gledali utakmicu, to mi je ostalo posebno u sjećanju. Zadnju utakmicu koju sam gledao na Dinamovom stadionu isto smatram važnom, to je utakmica protiv Crvene zvezde, ne ona na kojoj je došlo do tučnjave, nego prethodna, zbog toga što sam tada vidio kolika razlika postoji između istočne tribine stajanja i zapada. Tamo sam prvi put u životu primijetio da je Dinamo neka vrsta lakmus papira za to kako društvo funkcionira i diše. Na jednoj strani bili su mladi ljudi puni volje i snage, pa i navijanja, a na drugoj su bila ne gospoda, tada drugovi, koji su mirno sjedili i pratili utakmicu. Pitao sam se, a zašto su oni došli na utakmicu? Vjerojatno samo zato da se pokažu. A zašto su došli oni sa istočnog stajanja? Da sudjeluju u utakmici, da na neki način budu Dinamu podrška i da na krilima te podrške Dinamo pobjedi. I pobjedi je. Pa znate, teško je izdvojiti jednog igrača. Kad sam bio mlad ili dečko, za mene je najbolji i veliki uzor bio Gurec Metlin. Kasnije Kranjčar, otac Zlatko Kranjčar. A danas mi se čini da bi trebao spomenuti Luku Modrića. To su sve igrači koje ne možeš uspoređivati. Kako ih usporediti sa Lamzom kog ja nisam vidio igrati ili nisam doživio? Kako zapravo ih onda poredati po nekom rangu važnosti? Meni se čini da možda onda treba biti pravedan i da u Dinamu su nastajali mnogi veliki igrači koji su ostali veliki kada su ostali u Dinamu, a nisu ga napustili samo zato što im se nudila bolja prilika za više novca ili više slave. Meni se čini da je najznačajniji trenutak Dinamove povijesti zapravo njegova prva utakmica u hrvatskom prvenstvu. Čini mi se da je to bilo razdoblje u kojem su nastajali i budili se osjećaji u kojem navijanje za Dinamo nije samo navijanje za nogometnu utakmicu, već za jedan određeni stav prema životu i prema stvarnosti. Tadašnje vodstvo Dinama bilo je ambiciozno i dovelo je mnoge dobre igrače. Zapravo organiziralo cijelo prvenstvo, stvorilo ligu. A možda onda u slijedu toga, kao najznačajniji događaj, pamtim zbivanja na Trgu bana Jelačića, kad su Dinamovi navijači zapravo tražili povratak imena. Ja nisam čovjek koji vjeruje u svetinje ili smatra da je to neka važna parola. Ali tada se pokazalo da bahatost vlasti nikad ne može slomiti navijačko srce Bad Blue Boysa. Današnji Dinamo prije svega promijenio bi način vođenja. Ovdje se radi o jednoj tako očiglednoj, ne naročito perfidnoj igri
uzimanja novca od grada, od sponzora i pretvaranja tog novca u privatni dobitak. Zato mislim da ovako organiziran klub koji služi privatnim interesa dvojice i više menadžera, koji je zapravo više simbol bahate vlasti koja slavi i pobjede i poraze u svojoj posebnoj VIP loži, nema perspektivu. Ono što bi Dinamu trebalo promijeniti je svakako to da on postane tim grada, ali ne budžeta, nego grada kao zajednice ljudi. Da bude sredstvo da mladi ljudi popune svoj interes za životom, kretanjem i sportom. Meni se čini da svi dijelimo to mišljenje da sport nije gledanje, već sudjelovanje. Ali mi se prije toga čini potrebnim da raščistimo da sport nije bahato zarađivanje i izbacivanje novca. Da nije nadmetanje ko će više kršiti, ko će više poštivati zakon. I da svakako nije nešto što je najteži teret na današnjem Dinamu. Stvaranje od kluba svog vlastitog, privatnog biznisa u kojem nema ljudi ni igrača. Igrači su robovi, a navijači su stoka. To nije dobro. To treba promijeniti. Imam jedno sjećanje. 1970. Miko Tripalo je pozvao sve da uđu u partiju. Jer je rekao, ako mi ne budemo imali većinu, onda ćemo uvijek biti robovi i vodit će nas vući za nos. Ja znam da to nije usporedivo sa sadašnjom situacijom. Ali organizacija ovakvog tipa, nogometnog kluba, zahtjeva veliki broj navijača koji aktivno u njemu žive i sudjeluju. To je, ja mislim, i pretpostavka da se promijene vlasnički i statusni odnosi u klubu. Svi dođite u Dinamo, učlanite se.